Nakon prošlog vikenda ne biste prepoznali pothodnik koji spaja Zapruđe i Utrine. Bio je to prvi vikend popularne akcije za ljepši grad, zato što volimo Zagreb, koju i ove godine provode Zagrebačka banka i najslušaniji Zagrebački radio. Pothodnik između Utrina i Zapruđa jedan je od najprometnijih u Novom Zagrebu i doista je bilo vrijeme da mu se zalijeće urbane rane. Bio je zapušten i išaran grafitima, a sada je sve drugačije. Heroj kvarta je Nika, čiji je prijedlog o uređenju pothodnika odabran među stotinama koji stižu iz svih zagrebačkih kvartova, jer ova akcija budi sve ono najbolje u Zagrepčanima, želju da stvari budu bolje, solidarnost i radni elan. Nije se samo radilo, bilo je i glazbe i smijeha i zabave za djecu. Pothodnikom su zujale zabine pčelice i igrale se s djecom, a njih vole svi klinci i vjeruju im kako je dobro imati svoju vlastitu pčelica štednju. Sve može biti bolje, zdravije, čišće i ljepše. Vaš dom, vaš kvart, vaš okoliš i naša zajednička budućnost. Zagrebačka banka u to čvrsto vjeruje i stoga je promovirala svoje zelene stambene, auto i poduzetničke kredite, uz koje možete stanovati zdravije i jeftinije, bolje koristeći energiju, očuvati okoliš i baviti se poslovima budućnosti. Već prvi vikend akcije za ljepši grad bio je pun pogodak i donio je nešto dobro tisućama stanovnika Zapruđa i Utrina, velikih zagrebačkih kvartova. Predstoje još 2 vikend akcije. Zagrebačka banka poziva vas da se pridružite jer atmosfera je odlična i svi se osjećaju dobro radeći nešto korisno.